Tržište kapućina u Hrvatskoj vrlo je dinamično. Frank Cafe Cappuccino na njemu se nadmeće s poznatim svjetskim brendom, čije je ime tijekom vremena postalo sinonim za kategoriju. Početkom prošle godine Frank Cafe učvrstio je vodeću poziciju u količinskom tržišnom udjelu, no u sljedeća 2 dvomjesečja ova razlika se prvo smanjila, a zatim i nestala. Zato je Frank Cafe u ljeto lansirao novi okus, kokos i bijela čokolada, i ponovno osvojio vodeću poziciju u količinskom udjelu. Unatoč uspjehu u količinskom i dalje je zaostajao za glavnim konkurentom u vrijednosnom udjelu. Stoga smo pokrenuli kampanju s vrlo ambicioznim ciljevima. Podaci su nam pokazali da su najveće ljubiteljice kapućina žene od 24 do 39 godina. Uvidom u njihov svakodnevni život otkrili smo da kapućino najčešće konzumiraju nakon posla kada se posvećuju nekom svom hobiju. Ovaj uvid otvorio je prostor i za kreativnu ideju kampanje u kojoj smo odlučili komunicirati da je Frank Cafe Cappuccino napitak koji pruža inspiraciju i oslobađa kreativnost koju ljubiteljice kapućina već nose u sebi. Ljubavi, jesi dobro? Oslobodite svoju kreativnost uz najprodavaniji kapućino u Hrvatskoj. Frank Cafe Cappuccino. Okus inspiracije. U četvrtom kvartalu prodano je 53% više Frank Cafe Cappuccina u usporedbi s trećim, čime je već ambiciozni prodajni cilj nadmašen za 28 postotnih poena. U prvom dvomjesečju Frank Cafe Cappuccino zadržao je količinski tržišni udjel, dok je u drugom udjel rastao i premašio cilj za 9,9 postotnih poena. Po završetku kampanje, Frank Cafe Cappuccino dosegnuo je povijesno najveći vrijednosni tržišni udjel od 49,8%, te je uz poziciju količinskog lidera preuzeo i vodeću poziciju po vrijednosnom udjelu. Kampanja je ostvarila i premašila sva očekivanja, što je potvrdilo izvrstan spoj kreativne i medijske strategije inspirirane vrhunskim proizvodom, koji je zaista razbudio maštu i oslobodio kreativnost svim uključenima.